upadovi 13.6.2021. godine. Sveti Antune, naš dragi zagovorniče, molimo te, moli za nas koji se tebi utječemo i pomoć od Boga po tebi prosimo. Ovdje upadovi da nam udjeliš milost za koju te prosimo. Ti znaš, Sveti Antune, sve nevolje ovoga svijeta, što svaki od nas podnaša i potreban je Božje milosti, Božje pomoći. Sveti Antune, u ovoj suznoj dolini potrebni smo Božje milosti i milosrđa. Potrebni smo Božje pomoći. Zagovaraj nas kod Boga, da bi mi, kao što si ti i svi sveci, Boga ljubili i došli do vječne sreće, vječne radosti. Svijet, đavo i grijeh nas udaraju i od Boga udaljuju. A ti, Sveti Antune, zajedno sa svim svetima, priteci nam u pomoć u pobjeđivanju sebe, svoga tijela, đavla i svijeta. Te tako budemo kao što ste vi, svjetlo Kristovo, u tami ovoga svijeta, da svi budemo jedno u Kristu, da budemo sveti. Molimo te, Sveti Antune, za sve bolesne, zarobljene, ranjene i od Boga udaljene, pomozi, Sveti Antune, priteci u pomoć. Sveti Antune, sveće cijeloga svijeta, moli za nas, moli za nas, moli za nas, sada i na smrtni čas. Amen. Aleluja.